Danas smo imali još jedan sastanak oporbe. Evo vidite da već neko vrijeme djelujemo organizirano i zajednički se dogovaramo oko stvari koje je potrebno poduzeti u Hrvatskom saboru, a koje su potrebne kako bi se u Hrvatskoj otkrila istina. Istina o pljački, istina o lopovluku. Ono što smo danas dogovorili su tri stvari. Prvo, a najavili smo već to prošli tjedan, danas idemo sa inicijativom za osnivanje istražnog povjerenstva vezano uz sve ono što se događalo u INI, uz rafineriju Sisak, što se događalo sa hrvatskom naftom i plinom, na koji način su oni curili izvan hrvatskih granica, a sve u korist Mađarske. Drugo, dogovorili smo da idemo prema odboru za gospodarstvo sa zahtjevom za održavanje sjednica na kojima će se provoditi saslušanje osoba koje su odgovorne za ovo o čemu smo pričali, ali isto tako sa osobama koje su odgovorne za to što nisu vidjele lopovluk koji im se događao pred nosom. Naravno, prvi koji će tu morati davati odgovore na brojna pitanja je onaj ministar Filipović. I konačno, ono što nismo planirali danas govoriti na našem sastanku, ali silom prilika smo morali, je situacija koja se sprema za sutra. Danas u 10:30 dobili smo poziv za sjednicu Odbora za Ustav kojim se pokušava zabraniti održavanje sjednice antikorupcijskog vijeća. Ovo se nije događalo niti u vrijeme Ive Sanadera. Niti u vrijeme Ive Sanadera nikome nije palo na pamet na ovaj način zabraniti jednom saborskom tijelu da radi svoj posao. Saborskom tijelu koje je apsolutno ovlašteno i u skladu sa poslovnikom sazvalo sjednicu na koju je pozvalo brojne ljude da daju svoj iskaz o svemu onome što se u Hrvatskoj u zadnjih nekoliko tjedana, mjeseci, godina događa. Ako na antikorupcijskom vijeću nećemo govoriti o tome kako se boriti protiv korupcije, onda ja doista ne znam gdje bi tome u Hrvatskom saboru bilo mjesto. Ovo što HDZ pokušava je udar na demokraciju, ali isto tako, i ne znam što je od toga gore, pokušaj skrivanja lopovluka. Lopovluka koji se dogodio u INI, a s obzirom na to koliko ih je kukavički strah od toga što bi se sutra moglo čuti, lopovluka koji se vjerojatno istovremeno događa i drugdje. Kao što smo ovaj tjedan saznali da uz deda Daneta imamo i baku Radu koja se uključila u jedne zanimljive, lukrativne, vrlo profitabilne aktivnosti koje u pravilu nisu u domeni rada umirovljenika ili prodavačice, očito se iza cijele ove priče, iza ovog brda valja puno više i puno gore. HDZ to pokušava sakriti. Mi im to dopustiti nećemo. Iskoristit ćemo apsolutno sve mogućnosti koje nam stoje na raspolaganju da ovaj udar na demokraciju i ovaj pokušaj skrivanja lopovluka spriječimo. Po kojoj osnovi to pokušavaju činiti? Po osnovi toga što imaju većinu u Odboru za Ustav i vjeruju da u Hrvatskoj vrijedi pravilo ko ima ruku više može raditi što god hoće. E pa tome baš nije tako. Dobro, kad kažete da hoće zabraniti sjednicu antikorupcijskog vijeća, može li doista ikakva odluka Odbora za Ustav zabraniti? Ili može biti signal da nešto ne bi trebalo biti, pa će se sjednica vijeća održati? Mogu li oni doista zabraniti? Što se tiče sjednice Odbora za Ustav, što se tiče sjednice antikorupcijskog vijeća, kolega Grmoja je na njenom čelu i ja sam uvjeren da će on u skladu sa svojim ovlastima i onime što mu poslovnik govori postupiti i raditi svoj posao, posao za koji su i njega, ali i druge članove antikorupcijskog vijeća, tu su kolegica Mirela Ahmetović, tu je kolegica Dalija Orešković, tu je kolega Željko Jovanović, dakle uvjeren sam da će oni svi raditi sutra svoj posao i pokušati otkriti što se događa, zbog čega HDZ ovako panično pokušava sakriti istinu. I naglašavam, ovdje se ne radi o borbi unutar jedne institucije, između dva odbora, između toga da li je i vrijedi paragraf 52a ili ne znam koji. Ovdje se radi o HDZ-u koji pokušava sakriti istinu. Ovdje se radi o HDZ-u koji je radi zaštite lopovluka spreman udariti na temelje parlamentarne demokracije u Hrvatskoj, pa bez obzira na to koju će cijenu ova država i ova institucija za to platiti. Još jedno pitanje, kažete da je antikorupcijsko vijeće mjesto gdje se treba boriti protiv korupcije, naravno, je li Dragan Kovačević, a on je glavna zvijezda sutrašnje sjednice, prava osoba za borbu protiv korupcije,
korupcije, istovremeno osumnjičen za razne malverzacije, izvlačenje novca iz JANAF-a. Ja sam duboko uvjeren da će se Draganu Kovačeviću postaviti pitanja i vezano uz ono za što se njega tereti. Duboko sam uvjeren u to i nadam se da će on na to biti spreman odgovoriti. Da, naravno, ne pada mi na kraj pameti braniti Kovačevića za ono što se njemu stavlja na teret. Ali kao što znate, sustav borbe protiv korupcije i organiziranog kriminaliteta počiva između ostalog i na pokajnicima. Na onima koji su spremni da bi zaštitili sebe govoriti o onome što su radile veće ribe. A ako Kovačević ima takva saznanja i ako je Kovačević spreman otkriti tko mu je bio nalogodavac, tko je od njega tražio da krši zakon, ja sam uvjeren da za to ne želimo čuti samo vi i ja. Za to žele čuti i hrvatski građani, ali isto tako i institucije koje se bave progonom korupcije i organiziranog kriminaliteta. Vjerujem da postoje mnogi u Hrvatskoj koji željno iščekuju čuti što Kovačević ima za reći. Pa ako to rezultira time da ga određena nadležna tijela sačekaju ispred zgrade Sabora, ok, ako je on na to spreman. Ali mislim da je uskratiti mu pravo da kaže, a nama da čujemo ono što ima reći, očiti strah, kukavičluk, pa ići ću korak i dalje, panika u redovima HDZ-a. Jer da nema razloga spriječiti njegov sutrašnji iskaz, pa da li bi se ovako panično iznenada od danas do sutra sazivala sjednica jednog odbora da zabrani rad drugom, bez ikakvog suvislog pravnog temelja. Dobro, što ako odbor za Ustav sutra odluči da se, da to nije u skladu sa poslovnikom Sabora, što ćete vi učiniti sa korupcijom? Za početak ne vidim uopće razlog, niti temelj, kako bi odbor to mogao odlučiti, osim ako njih 7 iz redova vladajuće većine po načelu mogu što hoću, ne dignu rukice za prijedlog kojeg je uputio HDZ. Dobro, oni će to učiniti. To ćemo vidjeti sutra ujutro. Što se mene tiče, ne postoji ni jedan razlog da se sjednica antikorupcijskog vijeća, koja je sazvana u skladu sa poslovnikom, na kojoj treba raspraviti vrlo važne stvari, ne održi. Ali isto tako treba postaviti pitanje, mi danas govorimo samo o Kovačeviću, a nije on jedini koji je pozvan na antikorupcijsko vijeće. Pozvan je i Plenković. Zašto ne dolaziš? Zašto Olaf Scholz nema problema otići pred istražno povjerenstvo i govoriti o stvarima koje ga tamo pitaju? Zašto njemačkog kancelara nije strah, a hrvatskog predsjednika vlade jest? Zato što njemački kancelar vjerojatno nema što kriti, a predsjednik hrvatske vlade ima. E to je ta suštinska razlika. Ma to prelazi granice nepoštovanja Sabora. Ovo je potpuno nepoštovanje sustava parlamentarne demokracije kao takve. Ovo je nepoštovanje Sabora, ovo je nepoštovanje saborskih zastupnika, ovo je nepoštovanje javnosti, ovo je prije svega nepoštovanje prema građankama i građanima Hrvatske koji su nas izabrali da dođemo ovdje, radimo svoj posao, postavljamo pitanja, na njih tražimo odgovore. To je realnost u kojoj Hrvatska živi. Orban je morao donijeti antikorupcijske propise. Orbana se prisililo, a istovremeno Hrvatska, ponovit ću, antikorupcijsko vijeće je osnovano u doba Ive Sanadera. Preživjelo je Jadranku Kosor, Zorana Milanovića, Tima Oreškovića i sad će mu glave doći Andrej Plenković. Po načelu mogu što hoću, jer ga je panično strah od istine i od onoga što će se o njegovoj korumpiranoj vladavini čuti u hrvatskoj javnosti. E to je realnost. E zato mi sutra pokušavamo spriječiti sjednicu antikorupcijskog vijeća. Ali neće uspjeti. Jer ako se ne održi sutra, i ako oni spriječe, postoje i druge metode da oni koji su pozvani dođu i kažu svoje viđenje stvari i ono što znaju. Ali dopustite da prvo vidimo kako će sutra proći odbor za Ustav, a onda da odlučimo koje ćemo metode rada koristiti. A brojne nam stoje na raspolaganju. Kako gledate na to da je novi predsjednik uprave INE najavio da će surađivati sa svema, ali nije baš volio mijenjati način upravljanja? Ja sam dao do znanja da tu neće biti velikih pomaka. A mislim, mogu biti
nepristojan, ali ću biti pristojan. Dakle, ako se kreće kao patka, ako izgleda kao patka, šta je onda? Patka. Dakle, promijenio se Fasimon, došao je ovaj, ali je sve ostalo isto. Sve je ostalo isto. MOL i Mađarska svira, Plenković pleše. Pazite, nadzorni odbor se nije promijenio. Nadzorni odbor, ovdje sam govorio. U tom nadzornom odboru su ljudi koji su primili preko milijun kuna da nadziru što se događa u INI. Ta ekipa nam je prije 3 tjedna rekla da nema pojma o tome kako funkcionira korporativno upravljanje u INI. Ej, nadzorni odbor ne zna kako funkcionira firma koju bi trebao nadzirati i pratiti. Plenković i onaj Filipović ih nakon toga ne smijene. Pa letili bi. Letili bi prije nego što su uspjeli tu rečenicu završiti. Alo. Dobijaš godišnje kao član 300 tisuća kuna bruto, kao predsjednik 500 000, nemaš pojma kako se upravlja INA-om. Predsjednik nadzornog odbora dobija naknadu što sjedi tamo u rangu plaće predsjednika hrvatske vlade. Za šta? Za šta? I ostaje. I ne radi ništa. E to je hrvatska realnost. Zato sutra pratite što se događa u Saboru, ali isto tako pratite što se događa i ispred Sabora, ako se neke ljude bude pokušalo spriječiti da uopće uđu u zgradu parlamenta. Jer bojim se da niti to nije isključeno. A postoji li mogućnost u toj situaciji, vi ste pratili pa znate proceduru, da poput ostalih radnih tijela Sabora, odbora, održe sjednicu, oporbeni dio članova antikorupcijskog vijeća i sasluša Dragana Kovačevića na neko drugo mjesto? Čovjek bi rekao da niste prvi dan ovdje. I tu ću se zadržati, rekao sam, neću o detaljima koji nam stoje na raspolaganju govoriti sada. Ajmo prvo vidjeti šta će biti na sjednici odbora, ajmo prvo vidjeti šta će biti na vratima Hrvatskog sabora i onda ćemo odlučiti koji su daljnji koraci. Bit ćemo tu, razgovarat ćemo, govorit ćemo, bit ćemo glasni, čut ćete nas i napravit ćemo sve što nam stoje na raspolaganju da istina ne bude pometena ispod HDZ-ovog tepiha laži i korupcije. Hvala.